zelo pamti. Pamti. Tu je ima jedan kameno plesar. I ovdje mora da ima neke životinje, jer je, što ne, šuma očišćena. Ali se ne vidi ništa od životinja. Dobro, i to je bilo selo Pamići. Iako je tu ponovo znak za selo Pamići, pa to ima više ulaza izgleda u selo. I to je selo bilo malo istarsko. I ovdje je opet znak za Pamiće, što nismo sigurni da li je to drugo selo Pamići ili isto, mislim, bit će da je isto selo, ali tri ceste, tri puta koje vode. Još neko naselje, to nije ono naselje koje skrojuje. Pa kako je moguće da ima dva naselja, dva sela Pamići i jedan pored drugog? Moguće. I tamo je ovaj, kraljica obitelji, a to kraljica obitelji bit će evo ovaj križ ovdje. Evo. Tamo su nečije pčele. Nigdje nikoga. I baš nema nigdje nikoga. Selo Pamić izgleda dosta zapušteno i napušteno. Evo ovdje ima optimista koji nešto nadozidavaju, malo si renoviraju optimistično. Bijeli petehi i kokice. I to je uglavnom eto to. I to ima to. I u selu ima i crkva. Mala, mala crkva koja je čak i dosta nova. Iako je nedjelja ujutro, izgleda zatvorena. Znači, eto. I sad smo izašli. Toliko od sela Pamići.